Poštovani, skupe, dragi prijatelji, ja ću večeras isto moj govor započeti frazom koja je uvijek aktuelna ovdje u Baru. Ispod Rumije postoje tri vjere koje neće da se dijele. Ovih dana moj osmogodišnji sin, vjerovatno pod impresijama ove situacije, postavlja mi mnoga identitetska pitanja. Pa me pita: oče, koja je naša nacionalnost? Sine, mi smo Albanci. Po vjeri smo muslimani. A koja je to naša država? Pa naravno, Crna Gora, sine, jer mi druge države rezervne nemamo. Onda on bi nastavio tako na nedogled sa ovim identitetskim pitanjima, ali ja mu skratim muke i kažem: sine, ako te neko pita o vjeri i naciji, slobodno im kaži: ja sam Baranin, jer ti me si rekao sve. Jer u srcu svakog pravog iskrenog Baranina mirno spavaju sve vjere i nacije. Zato sam ja večeras ovdje da prenesem tople pozdrave i podršku naroda sa te strane Rumije, Krajine i Šestani. I da sa ove govornice poručim sljedeće. Ako smo dozvolili da nam neko 2005. godine otme Rumiju, nikako nećemo dozvoliti da nam neko 2020. otme naš multivjerski i multinacionalni Bar. Nikome nećemo dozvoliti da nam se miješa u naš način suživota i vjerske tolerancije po kojem je bar prepoznat. Naš tradicionalni način života je prošao kroz najveći test u 90. godinama i tada se dokazivao kao model koji nema mane. Onda, zašto bismo mi nešto menjali danas? Danas, kada Crna Gora sigurno korača svojim evropskim putem, kao članica NATO-a, kao model dobrosusjedskih odnosa, kao država u čijoj stvaranju su manjine dali izuzetan doprinos i maksimalno poštuju njen ustavni poredak, kao država koja je garant regionalne stabilnosti i saradnje, mira i tolerancije. Ali izgleda nekome 90. godine nisu bile dovoljne, pa bi sada da nam vrati ni manje ni više nego u srednji vijek. E, ja večeras sa ove govornice poručujem: to nikad neće moći i nikad neće proći. Takva prošlost u Baru se neće ponoviti. U ime naše budućnosti Bar ne prepoznaje boje koje danas vidimo. Bar ne razumije riječi i poruke koje danas čujemo. Bar je grad sunca, a ne mraka. Zato slijedimo poruke naših predaka. A te su uvijek bile poruke mira, tolerancije i prihvatanja različitosti. Slijedimo te vrijednosti jer su siguran put u bolju i sretniju budućnost. A budućnost je u našim rukama danas više nego ikada. Nadam se da imamo dovoljno snage i mudrosti da osujetimo svaki pokušaj destabilizacije Crne Gore i time da dokažemo kako je tradicionalni genetski kod Crnogoraca otporan na svaki vid hibridne mutacije političkih prilika kod nas, a to je u jednom i zadnji čin ostvarivanja potpunog suvereniteta i teritorijalnog integriteta naše države. Bez ovoga naš zajednički projekat nezavisnosti iz 2006. bio bi nepotpun i ugrožen. Zato je neophodno da se još jednom prisjetimo tih emocija
iz te slavne 2006. godine i sa ponosom da kažemo, neka nam je vječna nezavisna Crna Gora. Tako je, bravo! Hvala.